U Varaždinu je odigrana posljednja utakmica 17. kola prve Hrvatske nogometne lige. Varaždin i Split odigrali su bez pogodaka 0-0. Unatoč teškom terenu pokrivenom snijegom, obje su momčadi pokazali angažiranu, dobru igru. Nogometaši Varaždina žalit će za velikim brojem propuštenih prilika. Odmah na početku, u četvrtoj minuti, Brezovec ubacuje pred gol Splićana, ali vratar Vuković hvata Punčecovu loptu. Brezovec i Šafarić s lakoćom u 20. i 25. minuti dolaze pred 16-era Splićana, ali im nedostaje završni udarac. U 45. minuti akcija domaćih koja obećava. Sačer ubacuje za Škvorca, kojega netko iz obrane Splićana ruši, ali sudac Svilokost smatra da prekršaja nije bilo. Gosti su tek zaprijetili u početkom drugog poluvremena, kad je u 47. minuti Vitajićevu loptu ukrotio Varaždinov vratar Krklec. Snijega je na terenu sve više, pa su i dodavanje netočna, lopta se teško kontrolira. Sudac Svilokos čak tri puta prekida susret kako bi se očistile linije igrališta, pa je konačnih 0-0 Varaždina i Splita možda i najpravedniji rezultat ove utakmice.